Franjo, Cibali je Rijeka, 1-3 prolazak u četvrtfinale kupa, tvoja dva gola. Evo na početku jedan komentar utakmice. Pa mi smo iz početka znali da šta nas čeka, da je nezgodan protivnik, nebitno protiv koga igraš, nama je cilj bio samo da prođemo i to smo ostvarili, to je najbitnije. Možemo reći uspješna slavonska turneja, bod protiv Osijeka i prolazak u kupu. Pa je naravno, ali htjeli smo uzeti više u Osijeku, to naravno, ali šta je tu je, dobro je. Nismo izgubili, to je najbitnije. Tu smo još uvijek na vrhu ljestvice i sad idemo dalje. Čeka nas Bilupo i Rudeš i to je to. Kako si ti doživio ovu slavonsku turneju, možemo reći, povrata kući za tebe i Marka? Da, pa za mene osobno je to bilo malo i emotivno, ajmo reći. Svi su moji tu i evo, popunio sam jedan sektor samo s mojim navijačima, obitelji. Ne, stvarno je lijepo, pogotovo ovdje u Cibali, jer sam ovdje kao malo dijete igrao na ovom terenu i trenirao s Cibalijom preko ljeta uvijek. Tako da to je za mene jako, jako lijep osjećaj, pogotovo što sam zabio dva gola. Puno hvala. Hvala.